sklopu festivala Rocks and Stars sinoć su Esteriore Brothers nastupili u jedinstvenom ambijentu Cave Romane u Puli i priredili koncert koji će ostati dugo u sjećanju. Publika je bila oduševljena od početka do kraja, što je bend potaknulo da se nekoliko puta vrati na bis. Esteriore Brothers! Esteriore Brothers postali su poznati našoj široj publici nakon što su prošle godine sudjelovali na Super Talentu, gdje su osvojili Zlatni gumb, a potom svojom energijom i originalnošću i simpatije publike. Pa nekako smo ih vidjeli na Super Talentu i zaključili smo da je Cave Romane savršeno mjesto za njihov dolazak ovdje i za završnicu ovogodišnjeg festivala. Oni su veseli od kad su stupili na hrvatsko tlo. Ma ne, takva pozitivna energija, takva dobra vibra među njima. Očekujem stvarno odličan koncert, odličnu svirku i očekujem da ćemo svi pjevati sve pjesme od prve do zadnje. Ovo je bio njihov prvi nastup u Hrvatskoj, a bend je s posebnim entuzijazmom prihvatio poziv da nastupi na ovoj povijesnoj lokaciji. Ovaj bend već od ranije uživa veliku popularnost na društvenim mrežama. Na Instagramu ih prati više od pola milijuna ljudi i njihova videa često budu viralna. Ova talentirana braća potječu sa sunčane Sicilije, dok trenutno žive i stvaraju u Švicarskoj. Pjevaju obrade poznatih talijanskih pjesama, no imaju i svoje autorske. Imamo više od 2,5 milijuna pratitelja i 700 milijuna vizualizacija. To nisu samo brojke, to su ljudi. Sada, odlazeći na turneje po cijelome svijetu, idemo ih susresti i to prvi put u živo. Nismo mislili da ćemo imati ovoliki uspjeh. Znali smo da imamo Božji dar stvarati muziku, ali postići ovakav uspjeh u samo nekoliko mjeseci i za nas je bilo veliko iznenađenje. Ali i ova pozornica je za mene jedno veliko iznenađenje, jer nikada nismo pjevali u ovakvom posebnom prostoru i zahvaljujući Hrvatskoj doživjet ćemo ovo jedinstveno iskustvo. Esteriore Brothers imaju i svoje vjerne fanove, a prije koncerta smo razgovarali sa jednom od njih. Koliki si fan novog benda? Ogromni. Koliko ih već slušaš? Pa, zapravo ih sam ih počela ono slušati kad su bili kod nas na Super Talentu, od tad sam ih počela pratiti. A što te se najviše dojmilo? Odjedan put su mi se svidili. Koja ti je najdraža pjesma? Sara perché ti amo. Zašto ti je baš ta najdraža? Pa no, ne znam ni sama, no, baš je zato ona nekako mi se najviše svidila. Koncert je započeo sa nekoliko prepoznatljivih hitova koji su odmah podigli atmosferu. Publika je reagirala s oduševljenjem, a svaka pjesma bila je spračna gromoglasnim pljeskom. Kako je koncert odmicao, bend je uveo nekoliko novih pjesama koje su premijerno izveli. Oduševljenje publike bilo je očito, svaki njihov povratak na binu bio je dočekan s još većim uzbuđenjem. Na kraju su se zahvalili publici na vjernoj podršci i istaknuli da će im ovaj koncert ostati u sjećanju kao jedan od najposebnijih nastupa u njihovoj karijeri. Publika je to potvrdila dugotrajnim aplauzom, a mnogi su se složili da je ovo bio koncert koji se neće zaboraviti. Koncert su dečki odradili vrhunski, stvarno je bio odličan koncert. I da čekam da ponovo dođu Cave Romane, sva četiri brata su odlična, zabavni su, duhoviti i to je to. Vratno se jedno sigurno pet puta, znači nisu htjeli otići sa Cave Romane, znači toliko im je bilo dobro da su htjeli i ostati. Koja te se pjesma najviše dojmila? Volare, na primjer. Mada su sve pjesme u njihovoj izvedbi bile fantastične. Sljedeći tjedan nastupaju u Kanadi, a potvrdili su da imaju i svoje autorske pjesme koje planiraju uskoro izdati.
che confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene, sarà perché ti amo. E vola, vola, si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo è matto, perché se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori e dentro di te.